Dobro došli u novu video lekciju. U ovoj lekciji ćemo pokrenuti naš program Paint i upoznati se sa osnovnim komandama trake sa alatima. Započnemo tako što ćemo kliknuti mišem na dugme Start, izabrati opciju All Programs, pronaći folder pod nazivom Accessories i zatim kliknuti na program pod nazivom Paint. Kao što vidimo dolazi do otvaranja našeg programa. Ukoliko želimo možemo mišem doći do samog čoška i kao što vidimo miš mijenja oblik. Kliknemo mišem, ne ispuštajući miš, povećajmo naš radni prozor. Sada možemo kliknuti mišem na traku sa naslovom i ne ispuštajući miš možemo centrirati naš prozor. Pustimo miš i kao što vidimo naš program se jednostavno može pokretati po desktopu. U ovoj video lekciji upoznat ćemo se sa osnovnim komandama naše trake sa alatima. Primijetimo da pomoću ovoga programa možemo crtati neke jednostavne oblike na primjer elipsu i krug. Kliknemo mišem da selektiramo komandu i kao što vidimo miš mijenja svoj oblik. Kliknemo mišem i ne ispuštajući miš nacitajmo našu elipsu. Sada možemo pustiti miš i kao što vidimo elipsa se ovdje nalazi. Međutim, ukoliko želimo da napravimo krug, onda moramo pricnuti tipku Shift na tastaturi. Budući da je još uvijek aktivna naša komanda Ellipse, Kliknimo sada tipku SHIFT na tastaturi, zatim kliknimo mišem i početimo sa kreiranjem našeg kruga. Kada smo završili, pustimo miš, a sada pustimo i tipku SHIFT na tastaturi. Kao što vidimo, ovdje se nalazi naš krug. Na isti način možemo napraviti i kvadrat, odnosno unik. Kliknimo mišem na kvadrat i kao što vidimo miš mijenja oblik. Dođemo na početnu poziciju, kliktimo mišem i napravimo naš pravogaonik. Sada možemo pustiti miš, i kao što vidimo, pravogaonik je postao dio našeg crteža. Međutim, ukoliko želimo da napravimo kvadrat, moramo pricnuti tipku Shift. Ponovo, budući da još uvijek imamo aktivnu komandu, sve što moramo uraditi da napravimo kvadrat, jeste da pricnutimo tipku Shift. Sada kliknemo mišem i napravimo kvadrat. Pošto je naš kvadrat sada napravljen, pustimo miš, a zatim pustimo i tipku Shift na tastaturi. Primijetimo da se ovdje nalaze i opcije za pravljenje linija. Kliknemo mišem na komandu za liniju i vidimo da miš ponovo mijenja oblik. Da bismo napravili liniju potrebno je da kliknemo i zatim ne ispuštajući miš nacitamo svoju liniju. Pustimo miš i linija je napravljena. Selektirajmo sada komandu Curve ili krivu liniju. Kliknemo mišem i ne ispuštajući dođemo do tačke broj 2, zatim pustimo miš i ponovo kliknimo. Kao što vidimo napravili smo sada krivu liniju. Primijetimo da se ovdje nalazi i komanda Airbrush, to je naš pre. Kliknimo mišem i vidimo da je miš poprimio oblik preja. Dođemo na naš krug i kliknimo. Kao što vidimo pomoću spreja bojimo naš krug. Kao što vidimo, boja koja izlazi iz našeg spreja je crna. Ukoliko želimo da promijenimo boju, moramo doći na našu paletu sa bojama i selektirati željenu boju, na primjer žutu. Kliknemo mišem i ako pogledamo, iz spreja sada izlazi žuta boja. Na isti način možemo selektirati crvenu i izlazi će crvena boja iz našeg spreja. Ukoliko primijetimo, ovdje se nalazi i komanda Pencil, to je naša olovka. Kliknemo mišem i vidimo da sada imamo look. Ukoliko kliknemo miš i ne budemo ispuštali, možemo početi sa crtanjem. Kada smo završili sa crtanjem, pustimo miš i tu se nalazi rezultat našeg rada. Primijetimo da se ovdje nalazi i komanda tekst. Kliknemo mišem i sada je miš promijenio obliku znak plus. Kliknemo mišem i nacitajmo text box. Kao što vidimo, sada imamo text box ili kutiju sa tekstom gdje možemo otipkati željeni tekst. Upišemo riječ dobrodošli. Kliktimo ponovno na komandu A i kao što vidimo ovdje se sada nalazi naš tekst. Međutim, ukoliko želimo da obojimo cijelu pozadinu, onda ćemo koristiti komandu Fill with Color. Kliktimo mišem i vidimo da je miš dobio oblik antici. Izaberimo sada boju, na primjer zelenu, i kliknemo mišem na bijelu podlogu. Kao što možemo vidjeti, naša cijelokupna radna površina je obojena u zeleno. I na kraju pogledajmo komandu pod nazivom Erase ili gumica. Kliktimo i vidimo da je miš dobio oblik gumici. Ovdje možemo da selektiramo veličinu naše gumici. Kliknemo mišem i počnemo brisati. Kada smo završili, pustimo miš. Na ovaj način jednostavno možemo da brišemo sve elemente koje se nalaze na našoj radnoj površini. Sa ovim završavamo kratki pregled komandi iz naše trake sa alatima. Zatvarimo program i potvrdimo da ne želimo snimiti ovu sliku. Sa ovim završavamo, a mi se vidimo u sljedećoj video lekciji.